Dobro večer prijatelji, evo nas opet. U prošlom videu sam vam pokazala kako da napravite ovu pahuljicu. Danas ću da vam pokažem kako da napravite običnu pahuljicu koju možete ostaviti kao ukras za Novu godinu, Božić i tako. Za pahuljicu će vam biti potrebne makaze i običan papir, kao u prethodnom videu. Prvo, kao u prethodnom videu, uzmete ovaj kraj i ovako ga skroz do ove linije vučete precizno, tačno po liniji. Ćemo ovako. I sada ovu tu liniju makazama isječete. Lako sam nije napraviti pahuljicu. Evo ga, taj trougao. Sada taj trougao nemojte da otvarate, nego stavite ga tako što jeste. I onda uzmete ovaj kraj i presavijete ga skroz ovako do ovog drugog kraja. Evo ovako. To vam je manji trougalić. Pa onda opet uzmete ovaj kraj i presavijete ga skroz do ovog drugog kraja. Evo, i dosta, to je ovakav trouglić. Lijepi slatki. Sada uzmete opet makaze i vidite, u ovom vrhu na makazama isječete oblik koji god hoćete. Ovako. Tako sve sječete oblike koje god hoćete. Ovo je meni kao neki kvadrat. Trougao. Ali nacrtate pola od nekog oblika. Primjer, ja ću pola od one kao kupice, kako se zove. Evo ovako. I vidjet ćete sad kako ćete. Možete napraviti i polovinu kruga, pa će vam onda, kada raširite ovaj trougao, ispasti cijel lijepi pun krug. Krug se uvijek ovako meni prospe. Evo ga, vidite. I tako to isto sa strane. Znači koje god hoćete oblike, nije važno koji su. Koje god hoćete oblike vi tu isjecite. Koje god hoćete. Ja uglavnom vam sječem trougao, kvadrat i krug. Evo, tako i sa treće strane. Znači bilo koji oblici. Evo, i sječete cijel trougao. Znači cijel. Onda ga polako raširite. Ovako. I ovako. Evo je jedna lijepa pahuljica. Možete vi u kojoj god hoćete boji. Evo. To je
Pahuljica. Ovako, vidite. Pahuljica, bože. Tako možete samo sa krugovima, samo sa trouglovima i tako to. A kad idete neđe nekom za poklon, ja sam u mom drugu za rođendan, samo ovako presavijete, vratite u prvobitni oblik. Ovako. I taj koji dobija taj poklon će otvoriti i to je lijepo pahuljica. To je bilo za danas ovog videa, ja sam Ivan Venović. I vjerovatno ću snimati još videa, ali nikad se ne zna. Ćao!